mnogi znaci oko nas govore da je vrijeme Kristova dolaska jako blizu. Dakle, danas ne propovijedaju samo oni koji vjeruju u Boga, nego i nevjernici, to jest ateisti. Pa kako propovijedaju? Tako što govore da se kraj ovome našem planetu približava. Ukoliko nešto ne poduzmemo, dakle, znanost ili nauka, ljudi koji istražuju, koji promatraju ovaj naš svijet, kažu, mi ćemo ga sami uništiti ako nešto ne poduzmemo. Međutim, Isus Krist je prorekao, on je objavio da prije nego što bude došao, pojavit će se znaci na suncu, mjesecu i zvijezdama. Znaci među ljudima, da će ljudi biti samoživi, bez ljubavi, znaci u religiji, da će ljudi držati se obličja pobožnosti bez sile, bez predanja Bogu, kao neki formalisti, kao neki koji se više iz političkih nekih razloga drže Boga i govore o Bogu. Međutim, Isus Krist proriče i na drugim područjima u našemu svijetu da će postojati znaci, da će biti zemljotresa. On govori da će biti ratova. On govori da ljudi neće moći jedni sa drugima. Govori da će se mrziti, da će jednostavno biti zavedeni, da će biti pod utjecajem demonskih sila. I sve ono što je Isus govorio, mi danas doživljavamo. Uvijek je bilo ratova, uvijek je bilo ljudi koji nisu mogli jedni sa drugima. Uvijek je bilo obličja pobožnosti. Međutim, nikada nije bilo da se sve zajedno sakupi i složi u jednom vremenu. I kada Isus Krist govori, znaćete po znacima, on govori o jednom posebnom naraštaju, o jednom posebnom vremenu, govori o jednom posebnom vremenu pred sam njegov povratak. Danas živimo upravo u tome vremenu, kada se sve zajedno ispunjava i kada se pojačava. Pojačavaju se zemljotresi, to se može vidjeti statistički. Pojačavaju se u ljudima nekakve čudne misli, nekakve čudne reakcije. Pojačava se da ljudi jednostavno ne mogu vladati sa sobom. Pojačava se da su pod nekim utjecajima pod kojima prije nije toliko ljudi bilo. Demonske sile, Isus Krist je rekao da se apostol Petar u biti govori ono što je naučio od Krista, da će se đavo razgnjeviti vrlo vidjeći što vremena manje ima. Kaže da on kao lav ričući traži i koga da proždre. Dakle, mi živimo u tome vremenu upravo ispunjenja proročanstava na raznim nivoima našega društva, na razne načine, u prirodi, u ljudima, u religiji. Dakle, mi smo pred sam kraj vremena ovakvog svijeta kakvog poznajemo. Isus je obećao, Bog je objavio i njegovo proročanstvo se ispunjavaju. Zato je vrlo bitno i važno danas da oni koji glas Božji čuju, da oni koji čitaju i koji oni razmišljaju. Isus je također rekao preko proroka Danijela da će se mnogi će istraživati i da će se znanje umnožiti.